Gospodin zastupnik Zvonimir Mršić, izvolite. Poštovani potpredsjedniče, pitanje postavljam ministru Šukeru. Građani Hrvatske svaka dva tjedna sa strepnjom iščekuju koliko će poskupiti naftni derivati na ininim crpkama. Razlog poskupljenja naftnih derivata pravda se porastom cijene nafte na svjetskom i mediteranskom tržištu. Međutim, 20% potreba za naftom i naftnim derivatom za naftom dolazi iz nafte i plinskih kondenzata sa naftnih nalazišta iz domaćih izvora. Tako je prošle godine proizvedeno 1.139.000 tona ili 7.152.920 barela nafte u Hrvatskoj. Troškovi proizvodnje ovih više od 7 milijuna tona barela nafte su negdje oko $30 po barelu. Benzin proizveden iz takve nafte, građani na benzinskim crpkama INE plaćaju kao da je nafta proizvedena i plaćena po 130 i više dolara. Građani Hrvatske očito nemaju nikakve koristi od tako proizvedene nafte, jer benzin proizveden od hrvatske nafte plaćaju kao da je nafta proizvedena negdje u Perzijskom zaljevu i da je vlasnik te nafte neki šejk. Lokalna zajednica isto tako nema nikakve koristi ili male koristi, zato jer je renta za vađenje nafte gotovo simbolična. Ministre Šuker, građani Hrvatske pitaju vas, tko zarađuje na njihovoj nafti? Ministar financija Ivan Šuker, izvolite. Hvala lijepo, gospodine potpredsjedniče, gospodine zastupniče. Ne znam u kojim je funkciji postavio ovoga pitanje gospodin Mršić, no radi hrvatske javnosti htio bih nešto reći, jer mislim da nije korektno govoriti da na ininim pumpama poskupi gorivo. INA izvan turističke sezone sudjeluje u ukupnom tržištu negdje oko 55%, a 45% sudjeluje konkurentske tvrtke. A u vremenu turističke sezone, s obzirom da te konkurentske tvrtke imaju daleko više pumpi na autocestama, a koncesije su date na nekakav čudan način između 2000. i 2004. tada INA pada ispod 50%. I onda kad govorimo o poskupljenju goriva, onda treba reći da je gorivo poskupilo u Hrvatskoj. Dakle, digla je cijenu i INA i sve ostale tvrtke koje se bave sa prodajom goriva u Republici Hrvatskoj. Druga stvar, INA kotira na burzi. Mi smo potpisali određeni prospekt i potpisali smo određene obaveze. Nema administrativnog određivanja cijena, tržište diktira sve. Prema tome, nemojmo pričati o nekakvim populističkim mjerama. S druge strane, postavlja se jedno pitanje, koja cijena goriva bi bila na benzinskim pumpama kod konkurentske tvrtke? Jer ako je problem u INI, ako INA ima skupo gorivo, zašto onda ostalih 5 ili 6 tvrtki ili recimo 3-4 najveće u Hrvatskoj koje imaju pola tržišta, zašto one nemaju nižu cijenu goriva, ako cijena goriva može biti niža, iako to nije stvar globalnog kretanja. Dakle, INA se ponaša sukladno onome što vlada na tržištu kao i sve druge kompanije i prema tome možda da one benzinske pumpe nisu tako dane nekim drugim tvrtkama u koncesiju, možda da ih ima INA, možda bi INA bila u poziciji da se danas možda malo drugačije ponaša i možda da nisu takvi vlasnički odnosi, to jest da sa 25% se nekome dalo praktički 50% upravljačkih prava. I mogu bi ja postaviti ovdje niz drugih pitanja, ali nema smisla vraćati na nešto što je bilo prije 6-7 godina. Tada je cijena barela bila $30, danas je 135 i sasvim drugačiji uvjeti. Tada je INA pokrivala 90% hrvatskog tržišta, danas pokriva samo 50% i mogli bi tako nabrajati do besvijesti. Zastupnik Zvonimir Mršić. Ministre Šuker, niste mi uopće odgovorili na pitanje. Ja vas nisam pitao kolika je cijena benzina na bilo koje crpki i kakav je udjel koje crpke ili kojeg naftnog lanca ovdje u Hrvatskoj. Ja sam vas pitao sljedeće. U prva 4 mjeseca proizvedeno je 347.000 tona hrvatske nafte. To je 2.191.000 barela. Razlika u cijeni između troškova proizvodnje i onoga što hrvatski građani plaćaju na tim crpkama je $100 ili 942 milijuna kuna. Ja sam vas pitao gdje je tih 942 milijuna kuna koje je INA
zaradiva i ostvariva razliku prihodi samo u cijeni hrvatske nafte. To je nafta hrvatskih građana i ti novci bi trebali biti novci hrvatskih građana. Ja vas molim pisani odgovor na moje pitanje.